Znači, kao prvo glasala sam za vas i znate da sam vas na štandovima tu dok ste skupljali potpise podržavala i dan danas vas podržavam. Samo me šokiralo od preksinoć vijest na Dnevniku RTL Direkta. Ja sam čula da ste vi vrlo dobro znate kako ste bili protiv Manhattana, velikoga kojeg je gradonačelnik Bandić htio graditi. Kako je moguće sada da vi Manhattan gradite, želite graditi, a Jakuševac naš u kojem se mi gušimo tolike godine niste riješili samo osim ZG vrećica. Izvolite dođi kod mene na kavu pa malo onaj smrad udahnite na pola sata. Ja vas molim kao onoga Boga koji stvorio i vas i mene i sve nas. Okay, hvala na pitanju. Evo, hvala na pitanju, odgovorit ću. Hvala. Što se tiče projekta Jarun Panorama, 2008. godine Gradska skupština donosi odluku. Jel možemo? Možemo. Znači, 2008. godine Gradska skupština donosi odluku o urbanističkom planu uređenja kojem pušta tako veliki projekt sa tako velikom izgradnjom. Znači, odluka o tome je donesena prije 15 godina. 2017. godine prošla gradska vlast donosi lokacijske dozvole za taj projekt. 2018. godine prošla vlast, gradska skupština prodaje gradsko zemljište privatnom investitoru za taj projekt. Mi u ožujku ove godine, čini mi se u ožujku ove godine, dobijamo pismo od investitora kojim su izglasane sve ove stvari i prijeti nam se tužbom od 5,5 milijuna eura za projektnu dokumentaciju koju smo potrošili, te na to još 30 do 50 milijuna eura izmakle dobiti ukoliko se ne poštuje ugovor koji s njima potpisao.